Draga djeco, danas ćete naučiti pisati veliko i malo tiskano slovo nj. Poslušajte. Ja ne znam tko je on, je li opasan ili nije. Njegova crna njuška iza panja se krije. Ispričajte mi što vidite na sljedećim sličicama. Slijedi nekoliko fotografija. Vi morate reći što vidite, odnosno gdje čujete glas nj u sljedećim riječima. Ja ću vam pomoći, naravno. Na ovoj fotografiji je dimnjak. Gdje čuješ glas nj? Zatim, što je ovo? Panj, odnosno panjevi. Znaš li što je ovo? Neki kažu da je to voće, a neki da je povrće. Ovo je dinja. Voliš li ti jesti dinju? Razlika između prošle riječi i ove je samo u jednom slovu. Ono je dinja, a ovo je dunja. Zatim mjesto u našoj školi u kojem ima mnogo knjiga. Sama riječ kaže da je to knjižnica. Ovdje je jedan od najpoznatijih tornjeva, dakle toranj, u ovom slučaju toranj u Parizu, odnosno Eiffelov toranj. Gdje čuješ glas nj u riječi toranj? Bubanj, kornjača i preostaje nam još jedno jelo, odnosno njoki. Vi ćete sada otvoriti svoje pčelice početnice na 60. stranici i riješiti sljedeće zadatke. U sljedećim sličicama otkriti o čemu se radi i obojati gdje se nalazi, odnosno gdje čuješ glas nj, a gdje je slovo nj zaokruži. Nakon toga napisat ćeš veliko i malo tiskano slovo nj. Ponovno, isto kao i kod lj, i nj se sastoji od dva slova koja smo već naučili. Koja su to slova? To su slova n i j. Znaš ih napisati, dakle neće ti biti problem napisati slovo nj. Na 61. stranici pročitat ćete rečenice. Učinite to sa mnom. Lunjo je pravo njuškalo. Nanjušio je zečića. Zečić se skriva iza velikog panja. Pas juri za zečićem. Zečić bježi u šumu. Brži je od lunje. Sada ćemo riješiti zadatak u kojem trebate zaokružiti tko je lunjo. Što nam je ponuđeno? Imamo ovdje dvije sličice, psa i zeca. Zaokruži. Tko je lunjo? Tako je. Iz ovih rečenica saznali smo da je lunjo pas. A gdje se skriva zečić? Iza panja ili u grmlju. Tako je, zečić se skriva iza velikog panja, zaokruži. Nakon toga napisat ćeš što vidiš na sljedećim sličicama. Upravo ove riječi već smo spomenuli na fotografijama koje smo vidjeli na početku ovog videa. To su panj i bubanj.
Preostaje ti još posljednji zadatak u kojem trebaš otkriti 3 riječi te ih napisati na crte. Pozorno promotri zadatak. Svaka riječ sastoji se od nekoliko dijelova. Zaokruženi su istom bojom. Dakle, oni dijelovi koji čine neku riječ zaokruženi su istom bojom, pa će ti to pomoći u tvome zadatku. Kada to napraviš, preostaje ti riješiti pisanku na način kako smo to i do sada radili.